bili u hrvatskoj politici kolege koji su različito gledali na stvari i u razvoj grada i na razvoj države. Na ovim lokalnim izborima smo politički suparnici. U 21. godini mandata ja ću sada samo podsjetiti na sve ono dobro što je napravio. Neću ništa na današnji dan reći drugačije, osim izraziti sućut njegovoj obitelji.